Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 18. siječanj 2026. godine. Ivan 1, 29 do 34. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Koliko psihičkih i mentalnih bolesti u ovom naraštaju? Gdje se umnaža grijeh, ondje se umnažaju i mentalne, psihičke i duhovne bolesti. Grijeh stvara nered u čovjekovom umu i srcu. Grijeh dovodi čovjeka do toga da živi nerazumno. Oholica nakon što je sagriješio kaže: sagriješio sam, ali mi se ništa nije dogodilo. Treba znati da se posljedice grijeha sporo pokazuju, a što vrijeme više prolazi, posljedice su ozbiljne. Koje su posljedice grijeha? Evo ih: tjeskobe, strahovi, fobije, živčanosti, paranoje, šizofrenije, podjela, nesklad, suparništvo, škrtost i svaka vrsta nečistoće. Svojim nerazumnim načinom života tvrdokorni grešnik nije uzrok trpljenja samo za sebe, već i za druge. Može se puno godina živjeti u grijehu, a da se ne osjeti teret krivice, ali doći će dan kad će se grešnik osjetiti prignijećen teretom svojih grijeha, od kojih se neće moći osloboditi. Psihologija ga neće osloboditi, ni lijekovi za smirenje. Oni su samo privremena pomoć. Tko onda može osloboditi čovjeka od tereta njegovih grijeha? Samo Isus Krist. Zato Ivan Krstitelj, kad u pustinji vidi Isusa da dolazi, glasno viče: evo jaganca Božje koji oduzima grijehe svijeta. Da, krv Krista, kojeg je ljudska zloća ubila na križu, je ono što nas čisti od naših grijeha. Bez vjere u Krista Isusa umrlog i uskrsnulog za oproštenje naših grijeha i poslušnosti njegovoj riječi, teret naših grijeha će nas sve više gnječiti. Sakrament pokore je lijek za ozdravljenje od naše bolesti duha. Amen. Aleluja. Svim čitateljima koji šalju financijske doprinose, kojima podupiru naša siromašna zvanja, želim da vaš dom bude ispunjen mirom i blagostanjem. Htio bih vas obavijestiti da se svakog četvrtka slavi misa za vaše nakane.